Snijeg. Vidiš što pada snijeg, Niđo. Snijeg. Niđo, Diko. Gde si, Niđo? Gde beba? Vidi koji snijeg, čovječ. Snijeg. Evo ga Niđa. Beba. Vidi Niđu, vidi koliki snijeg ima Niđa. Niđa snijeg ima. Vidi Niđo. Čik. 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 Snijeg, vidi. Snijeg, snijeg. Snaja snijeg i pokrio breg. Niđa ima snijeg. Jao, koliki snijeg, coveče. Jao, šta je to? Kakav je to snijeg, Niđo? Pa. A? Puno snijega ima, Niđo. Ima puno snijega, vidi. Beba ima snijeg. Vidi što pada snijeg. Pahulice, pahulice. Vidi što se deca igraju. Čoveč, ima snijeg. Vidi koliki snijeg ima. Vidi snijeg, snijeg. Pada snijeg, vidi. Čovece, vidi koliki snijeg ima. Niđo, vidi. Tika, tika. Čik, čik. Ni. Pada snijeg. Evo ide mama. Ide mama. Mama ide, ide mama. S Niđom, vidi da se igraju. Vidi mama. Vidi mama i Niđo se igraju. Jupi. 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 Jupi